Dobar dan i dobrodošli u još jedan Zagrljaj ljepote. U potpunom ozračju slavlja donosimo vam niz zanimljivih savjeta, pa vjerujem da ćete i ovu nedjelju provesti uz nas. Ne propustite današnje rubrike. Na početku brinemo o vašim očima i donosimo neke akcije koje vas očekuju kod našeg stalnog suradnika. Još jednom brinemo o zdravlju vaših očiju. Sa nama je naš dragi suradnik Livio. Livio, dobar dan. Dobar dan. Hvala lijepo što si nas opet ugostio. Uvijek je kod tebe vrlo edukativno i zanimljivo. Imamo svašta za novoga za vidjeti. Pa evo, donio si zbilja nešto po mom ukusu. Je. Hoćemo odmah krenuti. Hoćemo odmah na tvoj najdraži dio u mojoj optici, a to su sunčane naočale. Znači, birali smo novu kolekciju sunčanih naočala koja će doći sljedeće godine. Evo, malo da pokažemo u kojem smjeru su otišli dizajni, stakla, okviri i tako. Pa smo svakog brenda iz Derigo grupacije dostavili, ajmo reći, uzorke koje možemo malo vidjeti, si možeš malo isprobati, možemo neke rezervirati. Uvijek se može. Tako da nešto će biti isporučeno malo ranije, tako da možemo otići na skijanje u novim naočalama, a nešto malo kasnije za sezonu. Super, znači već praktički od siječnja možemo očekivati neke nove. Od siječnja su novi modeli. Ajmo mi malo vidjeti, odmah sam spazila, dakle, ako govorimo, ovo je polis, jel tako? Nisam dobro rekla. Polis, znači to je novi model, šljokićasti, veliki, skroz nešto drugo, nešto... E, pa to sam htjela reći, polis do sad nije imao ovakvu baš ekstravagantu. Nije imao ovakvu ekstravagantu, ali malo su se odlučili i taj dio popuniti, ali to ljudi žele. Znači, žele malo neke drugčije naočale, da ih nema cijeli grad. Zato smo i donijeli da uživaš. Podsjećaju me malo na one neke Gucci-eve modele koji su bili aktualni. Znači, idemo na nekakvu veću, mora biti drugačije, mora biti drugačije, izazovno. Da. Dobro, rekao si mi baš konkretno kod ovih da će biti i puno drugih boja. Biće u četiri boje, će biti, nemamo sve, nismo stijeli, ne moramo nešto detaljno. Ali koje su to boje, ako znaš? Mislim da je ljubičasta, crvena i roza, tako nešto. Oj, to je to, joj, znači, biće to veselo. Tako to. Onda imamo recimo jedna ovako, isto velike, ali vrlo elegantne, jako, jel jako da? Lijepe. Evo, stavit ću odmah. Da, udobne, čvrste. Neki se pomak dogodio u dizajniranju u polisu, šta se to točno dogodilo? Pa prije godinu dana su promijenili glavnog dizajnera, tako da su skroz otišli u drugi džir, znači odvažili su se, evo, još da. Jedne, znači sa, nemo reći, sa zahvalicama, znači nešto drugčije, znači otišli su i više malo i onaj fashion, tako da mora se nešto promijeniti, da već ljudima dosadi kad je sve jedno tekstu. Da, polisi ima ono, sjećam se onih kao maske, jel? To je bilo 98. kad je Beckham bio jako aktualan. Sad nam se opet te maske vraćaju, nešto, danas nemamo tu uzorke maske, ali u principu u kolekciji su maske. Znači opet se vraćaju taj, mi smo zvali te naočale Beckhamice, da. Koji frizura, sve se tad zvalo Beckham. Uglavnom, zaista ponuda šarolika. Je, u principu ima dosta i ovog glitera, ovog šljokićastog u principu, tako da i tu ima više boja. I to se i u drugim nekakvim brendovima pojavljuju, tako da... I zanimljive kombinacije boja. Gle, ovdje je tamno plava, ne vidi se možda dobro, ali ovo je tamno plava i roza. Da, evo, baš lijepo. A što je novo u muškim naočalama? U muškim naočama, dobro, mi muški smo ipak malo klasični, tako da ajmo reći... Vi nemate šljokice. Nemamo šljokica, ima nekih modela možda sa nekakvom šljokicom, ali... Ali dobro, opet tu su opet nešto veći, malo veći modeli, malo gumirani, ajmo reći malo špigel, okruglo. Znači, konačno i u Hrvatskoj, nakon što je u svijetu jedno 3 godine već okruglo u modi, tako došlo i u Hrvatskoj da prihvaćaju ljudi. Znači, okrugli okvir s mostićem, znači, pa recimo opet malo drukčiji naglašeni okvir, opet gradual da je dole svjetlije, znači taj model, onda smo... Ima svega. Da. Ok, mi muški jesmo malo klasičari, tako da, ali recimo, ide ova guma, znači sad ubacuju nešto malo gumirano, tako da. Zanimljivo. Ali isto ima i boja, nisu malo se dodali, znači prije nije bilo ovakvih ručkica, bilo smo crno, plavo, sivo, znači i gotovo, i gotovo, tako da i kod muških je malo pomaka,
u tom, ajmo reći, odvažnosti, boja i svega, ali ne baš kao kod žena. Odlično. Rekao si mi da ćeš imati možda i nekakve simpatične akcije, ne znam da li će se moći ove naočale kupiti po povoljnoj cijeni, ali u svakom slučaju imat ćeš akcije. Imat ćemo akciju, znači bliže nam se Božić ugođa i sve, pa smo htjeli tu malo nagraditi. Ajmo to tako reći, imat ćemo jedan Božić zlatni tjedan, to nam je od 17.12. cijeli tjedan, bit će nam kao i za Black Friday, ko nije stigao pa će moći iskoristiti svi dioptrijski okviri i sunčane naočale na 50%. Odlično. Nažalost, ovo nam se ne uključuje jer nam dolazi tek u prvom mjesecu. Naravno. Znači, do kraja godine ćemo imati na sve dioptrijske okvire i sunčane što imamo na lageru, to jest u ponudi na 50%. Pa dobro, ima zaista prekrasnih modela. Ima zadnjih prekrasnih modela, modeli iz 2018. godine, tako da nema nekakvih ajmo reći, moraš ovo ili moraš ono, znači kao i Black Friday, samo će biti taj naš sad zlatni tjedan, cijeli tjedan dana. Zlatni tjedan, evo nemojte zaboraviti, znači Vision Optika u svim optikama. U svim optikama, tako, u znači od 17. do 31. 12. ajmo reći, to će dva zlatna tjedna gdje možeš tu iskoristiti tu božićnu akciju, tu promociju na 50% na dioptrijske okvire. Pa to je baš prekrasno. Učastiti lijepi poklon. Lijepi poklon, znači malo ko nije stigao taj Black Friday koji je bio ludnica, htio si kupiti ovo, ono, svima tamo, a evo da ponovimo i da drugi ljudi mogu uspjeti kupiti povoljne naočale. Naravno. Dobro, Livio, hvala ti lijepo na ovim informacijama, sa velikim nestrpljenjem čekam novu kolekciju, kao i vjerojatno naši gledatelji, ali evo do tada, dok ne dođe, zlatni tjedan, obavezno iskoristiti. Iskoristiti ga treba, jer stvarno ima dobrog izbora. Radiš i na Badnjak i na Staru godinu. Je, ajmo to reći, malo moramo i to, znači na Badnjak radimo do 3 sata, na dobro, Staru godinu da. Do isto do 3, nećemo, moramo i moraju malo se i ljudi spremiti jasno, sve, da. Tako, i to nam je bitno u životu. Tako je, i to je najbitnije u životu. Da. Hvala lijepo i mi se opet vidimo. Svoje. Hvala. Slijede čestitke naših suradnika, ne propustite. Prepustite svoj hollywoodski osmijeh u ženske ruke, jer tu je za vas i zdravlje vaših zubiju stomatološka ordinacija Mimica. Kombiniranjem više djelatnosti, stomatološka ordinacija Mimica omogućuje svojim pacijentima kompletno estetsko i funkcionalno zbrinjavanje. Sve to postiže se estetskim ispunima ili krunicama, ljuskicama, izbjeljivanjem ili pjeskarenjem zubi, a ukoliko je potrebno i ortodontskom terapijom ili kirurškim zahvatima. U stomatološkoj ordinaciji Mimica možete obaviti besplatni pregled, što omogućuje baš svakome da bez obveze provjeri zdravlje svojih zubiju bilo kada, te da se dobije potrebna edukacija o preventivnim mjerama, kako bi vaš osmijeh uvijek bio savršen. Sa velikim uspjehom ovaj ženski liječnički tim radi sa djecom, starijim osobama, trudnicama te osobama s posebnim potrebama, gdje je omogućen i pristup s kolicima. Zato čuvajte zube tijekom cijeloga života, jer oni su naš najljepši ukras. Ovim putem željela bih svim našim sadašnjim, ali i budućim pacijentima zaželjeti sve najbolje u nadolazećim blagdanima. Živjeli! Trebaju li vam stručni vrhunski pregledi i to na jednome mjestu, za vas je tu Medirad. Ova poliklinika koja djeluje na 3 adrese u Zagrebu, Svetom Ivanu Zelini i Zlataru, nudi vam kompletne preglede iz djelatnosti interne medicine, ginekologije, radiologije, oftalmologije, medicine rada i sporta, kao i usluge medicinsko-biokemijskog laboratorija. Uz pojedinačne dijagnostičke postupke brzo, stručno i organizirano obavlja kompletne sistematske preglede kao i prethodne, redovite i izvanredne sistematske preglede radnika i sportaša iz djelatnosti medicine rada i sporta, kao i preglede za izdavanje vozačkih dozvola ili dozvola za držanje i nošenje oružja. Zato u novu godinu uđite zdravi i zadovoljni. Sretne blagdane, želim vam Poliklinika Medirad.
Poliklinika Maletić osnovana je prije više od 20 godina u Daruvaru, a od prije 2 godine otvorena je i u Zagrebu. Na obje adrese moguće je obaviti apsolutno sve estetske zahvate, kako operacijskim zahvatima, tako i one minimalno invazivne. Tako vam Poliklinika Maletić nudi sve zahvate na glavi i vratu, na vašim grudima, tijelu ili spolovilu. Posebno želimo izdvojiti laserski centar Poliklinike Maletić, jedini takav u Hrvatskoj, gdje možete vrlo jednostavno i bezbolno laserski ukloniti strije, tetovaže, kapilare, dlačice, ali i pomladiti lice ili ukloniti podbradak. No svakako su sve više traženi i sve češći tretmani transplantacije kose, u čemu je ova poliklinika i vodeća. Dakle, Poliklinika Maletić objedinjuje i centar estetske kirurgije i laserski centar i centar za kosu, pa neka upravo ovo mjesto bude i vaša oaza uljepšavanja. Čestit Božić i uspješnu novu godinu želim vam Poliklinika Maletić. Klinika Magdalena. Osim već dobro poznate adrese u Krapinskim Toplicama, na zagrebačkoj adresi otvorila je polikliniku kao zaokruženu priču kardiovaskularne skrbi za svoje pacijente. Ovdje sve možete obaviti na jednome mjestu i u kratkom roku, od utvrđivanja anamneze i postavljanja dijagnoze pa do konačnog medicinskog rješenja u okviru konzervativnog ili intervencijskog liječenja te po potrebi i kirurškog zahvata. Klinika Magdalena u središtu interesa stavlja bolesnika i njegove potrebe, što vodi prema postizanju najviših stručnih i znanstvenih standarda. Ovdje je ustanovljen i prvi telekardiološki centar u Hrvatskoj, koji omogućuje izvanbolničku dijagnostiku i praćenje još većeg broja srčanih bolesnika. U ambulanti Klinike Magdalena obavite kardiološke konzultacije, preglede hipertenzije, srčane bolesti ritma, zatajenje srca, koronarne bolesti, sportske kardiologije i slično. Čuvajte srce cijeli život, a možda je kraj godine odlično vrijeme pobrinuti se da u novu godinu uđemo zdravi, zadovoljni i sretni. Sretne i uspješne blagdane želim vam osoblje Poliklinike Magdalena. Poliklinika MM Medestetika osnovana je prije 2 godine i predstavlja krunu rada i edukacije doktora Matije Miletića. Svoje školovanje koje je usavršavao u Italiji, Grčkoj, Sloveniji, Austriji, Srbiji i Rumunjskoj, dr. Miletić kroz svoj rad plasira svojim pacijentima kroz sve tretmane estetske kirurgije. Kraj godine odličan je period za pokloniti si minimalno invazivne tretmane botoksom ili hijaluronskim filerima, koji će licu vratiti mladenačku ljepotu. No u poliklinici MM Medestetika možete obaviti i druge zahvate, poput sve traženijih ukošenih očiju, blefaroplastike, otoplastike, labioplastike te brojne druge neinvazivne tretmane uljepšavanja. Ovdje se rade i estetski zahvati u općoj anesteziji, poput faceliftinga, liftinga vrata, povećanja dojki, abdominoplastike, liposukcije i sl. Uživajte i vi u vrlo ugodnoj atmosferi u svom omiljenom tretmanu ljepote. Dragi klijenti, srdečno vas pozdravljam, te vas pozivam da ovaj blagdanski mjesec iskoristite najbolje za sebe, kako bi ušli u novu godinu što bi stavili zadovoljniji, svježiji. Poliklinika MM Medestetika vam želi sretan Božić i sve najbolje u novoj 2019. godini. Dvadeset godina rasta i razvoja. 20 godina izvrsnosti i povjerenja. Znanja i stručnosti. Klinika Svjetlost. Najbolji izbor za vaše oči. U današnjoj emisiji uz Iris MBM donosimo priču o borovima i savjete koji bor odabrati za vašu božićnu jelku.
Još smo jednom posjetili Iris MBM i došli po nove savjete za vaše i naše biljke. Ovoga puta tema su nam borovi, naravno takvo je vrijeme, adventsko vrijeme, čeka nas najljepši dio godine. Zato sam pozvala Mihaela da nam pomogne sa nekim praktičnim savjetima. Mihael, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste nas ugostili, uvijek nam je tu jako lijepo. Pa evo ga, okružili smo se jednom prekrasnom borovom šumom. Ljudi svake godine naravno kitaju boriće i onda je uvijek problem i oko održavanja i fali im puno savjeta, puno toga žele znati. Pa da krenemo redom. Možda. Imamo nekoliko vrsta zapravo borova, nisu svi isti. Tako je, ono što ljudi zapravo zovu božićni bor, zapravo nitko nema pravi bor, to su uglavnom vrste smreke i jele. Dobro. Najčešće nekako ljudi po tradiciji kite smreke. One su prepoznatljive po tome što su bodljikave i njima nekako najbrže zapravo opadaju iglice ukoliko ih se ne čuva primjereno. A sada su sve popularnije jele koje puno dulje drže u sobnim uvjetima i kojima iglice ostaju čak i ako se posuše na granama. Aha, e pa sada vidimo malo razliku. Ovo do vas je dakle smreka. Prepoznat ćemo i po boji i po, rekli ste da tako je... One su na dodir bockave, iglice su oštre, odnosno bodu kada iglice. A iza vas je jela? Tako je. Aha, ovo jela je nordijska jela. One su obično tamno zelene ili svjetlo zelene, ovisno na kakvim, u kakvim uvjetima su rasle. Mekane su na dodir, dakle gore su zelene, a ispod su prepoznatljivo ovako srebrnkasta bijela. A ova plavičasta, da tako kažem, tako zanimljive nijanse, što je to? To je dakle ono što ljudi najčešće nazivaju silver bor, to je prava srebrna smreka. Ona je tako te lijepe srebrno-plave boje. I takve obično plave smreke su dosta skuplje, ali su zato predivne. Predivne. Ok, kada kupimo takav narezani bor, koliko mu je, ajde, vijek trajanja, koliko on može izdržati i što nam je sve činiti da bi on bio što duže tako lijep? Ukoliko se uzme rezana smreka, njoj obično za nekih desetak dana do dva tjedna u toplim sobnim uvjetima krenu opadati iglice. To se može donekle spriječiti, odnosno odgoditi ukoliko samu bazu te rezane smreke uronimo u posudu s vodom ili ako ju par puta poprskamo dakle, samu smreku vodom tijekom njenog boravka u kući, tako da možemo onda produžiti taj vijek da se iglice ne osipaju. Ukoliko je u pitanju jela, ona dakle iako se posuši nakon tih nekih tjedan, desetak dana, njoj iglice ne opadaju, po tome je ona super. Nego iglice lijepo onako ostaju, mi kažemo to kao balzamirane na jelki i ona je po tome super što ne radi taj nered, nego lijepo ostanu iglice i sve izgleda i dalje kao kad ste kupili. Idealno. Vi kao agronom što biste rekli, je li bolje onda kupiti rezani bor ili možda onaj živi, kako mi kažemo, u teglici? Ukoliko ljudi imaju vrt, možda gdje kasnije mogu smjestiti jelku ili smreku, svakako je bolje i lijepo je kupiti bor u tegli i onda ga imate i za sljedeću godinu kada ga možete ili ponovo vratiti unutra ili ga okititi u vrtu. A opet ako nemate te mogućnosti, nije loše ni uzeti dakle, rezanu smreku ili jelu. Naravno odložiti ju kasnije na ekološki prihvatljiv način, na to predviđena mjesta ili ju reciklirati na neki način u vrtu. Dakle, sve ovisi o tome ko ima kakve mogućnosti. Smreke i jele se uzgajaju na plantažama, to dakle nije nikakvo uništavanje šuma ili nešto, tako da se ne treba brinuti oko toga, tako da sve je to u redu, samo sada ovisi kako kome odgovara. Da, obično poslije nove godine nađemo i po ovoj cesti i svugdje pobacane, pa evo apeliramo na naše sugrađane i na sve druge koji nas gledaju da malo obrate pozornost gdje se odlažu borovi. Svi to jako dobro, čistoća nam to fino napomene, samo nekad smo i mi malo neodgovorni. Možda nema veze sa kićenjem, ali jako bitno, kad sam bila mala kao alergičar, astmatičar, mama mi je stalno stavljala one neke iglice u med pa se to jelo, nije vaša struka, ali možda imate savjet što činiti i kako to iglice moramo prikupiti? Dakle, iglice smreke, odnosno mladi izboji smreke se ubiru u proljeće.
dakle kada su još mladi, negdje u petom mjesecu otprilike, i mogu se dakle ili staviti u šećer, i onda se taka teglica s tim žlicama i šećerom ostavi na suncu pa se to pretvori u nekakav med, recimo to tako, ili se mogu staviti direktno u med pa onda on poprimi ta ljekovita svojstva od tih iglica smreke i to je jako dobro i za dišne puteve i za one ljude koji imaju problema sa kašljem, sa asmom, sa općenito plućnim tegobama. To je smreka još jednom, znači moramo u petom mjesecu ubrati one mladice. Tako je. Mihael, što još onda savjetovati ljudima, kakvu možda veličinu, svi patimo da imamo veliki božićni bor da bude do stropa, ali to možda nije baš i praktično, koja je možda idealna veličina? Ma svako ima nekakve svoje, naravno to ovisi o individualnim željama, bitno je kada kupujete bor da znate dimenzije svoga doma, odnosno prostora u koji unosite to, tu jelu ili smreku, pa vam je lakše odabrati, isto svako, neko želi malo deblje, punašnije, neko želi visoke, uske, zavisi isto o prostoru u kojem će sama ta jela ili smreka biti, tako da to je stvarno ide. Za svakoga ima nešto. Da, to je stvar ukusa. Iris MBM je pripremio zaista široki izbor, može se doći ovdje kupiti bez problema. A ako neko nema možda ideju kako okititi, čujem da imate i kućicu na adventu, pa možda tamo dobimo neku ideju. Tako je, imamo i kućicu na samom trgu pokraj Manduševca, gdje možete naći razne ukrase za bor, čak i igračke, dakle sve vezano za ukrašavanje i kićenje kako bora, tako i samog prostora. Eto, imamo još dovoljno vremena, dakle... Iris MBM, naši i vaši suradnici, naši savjeti, zagrlja ljepote, kućice na adventu, sve imamo, na vama je dalje sve. Čuvajte prirodu, čuvajte borove i imajte lijep i prekrasno uređen Božić. Mihael, hvala. Hvala vam. U Livision Optici je zavladala zlatna božićna groznica. Samo do kraja godine iskoristi jedinstvenu zlatnu ponudu. 50% popusta na sve dioptrijske okvire, 20% na naočalne leće, 50% na sve sunčane naočale Polis, Furla, Carolina Herrera, 25% na sve kontaktne leće. Iskoristi zlatni popust do 50%. Zlatni advent by Livision Optika. Još vas neki od naših prijatelja i suradnika žele pozdraviti i zaželjeti dobre blagdane. Pogledajte.
Alpina Cro čuva i grije vaše noge, a tijekom ovih zimskih mjeseci pripremila je i 20 do 30% popusta na svoj asortiman jesen-zima 2018-2019 u kolekcijama cipela, čizama i gležnjača. Ovaj brend prepoznatljive je kvalitete i često se njihov prepoznatljiv brend Alpina Cro gojzerice nađe i na nogama naših planinara. U zimskom periodu odaberite nepropusne buce ili ostale gležnjače koje ne propuštaju vodu ili snijeg. Alpina Cro pripremila je i kolekciju ženskih torbi od umjetne kože, pa ovdje možete i upotpuniti vaš stil. Alpina Cro nudi i papuče, ali i kompletnu njegu za vašu obuću. Ovdje se može obuti kompletna obitelj tijekom cijele godine, a posebni popusti očekuju vas i u blagdansko vrijeme. Zato uđite u novu godinu u top plim čizmama. Sretne blagdane želim vam vaša Alpina Cro. Europa 92 okuplja prepoznatljive brendove, a u ove će vam zimske dane pružiti veliku ponudu vrhunske garderobe brenda Skoćen Soda, koju obožavaju i mladi i stariji, jer je vrlo specifična. Uz džins odaberite i jaknu ili vrhunsku košulju fantastične kvalitete. Europa 92 odjeva i muškarce i žene u džins, ali i nove modele zimskih jakni raznih boja za svačiji ukus i za razne prigode. Ovdje možete naći i brend Wrangler provjerene kvalitete i duge tradicije, kao i odjeću AD20 koju potpisuju hrvatski dizajneri. Uz odjeću Europa 92 nudi i dodatni asesoar Mustang, Lee i Wrangler, tako da se ovdje svaki urbani muškarac s lakoćom može odjenuti. Za predstojeće blagdane Europa 92 priprema prigodna sniženja, pa vam uz novi komad omiljenog odjevnog predmeta želi čestit Božić i sretnu i uspješnu 2019. Nakit je najbolji prijatelj tijekom cijele godine, no u dane darivanja posebno posjećujemo zlatarne. Zlatarna Mark Pietri nudi vam izuzetan nakit od srebra, zlata, nakit sa poludragim i dragim kamenjem, koraljima i perlama. Mark Pietri uvijek nudi razne popuste i akcijske cijene, a u predstojećim blagdanskim kupovinama popusti će biti još i veći. Ovdje možete kupiti i investicijske dijamante koje se mogu darivati kako bi se ugradili u neki nakit, a uz kupljeni certifikat i neku fotografiju ovo može biti sjajan personalizirani poklon. Ovdje možete naći i poslovne poklone poput lijepih olovaka i brendiranih nalivpera koji češće odabiru muškarci, dok će žene radije odabrati neki veseli dijamantni nakit. Posebno ističemo i široki izbor brendova, no vrlo je važno reći da se nakit može raditi i ručno i po narudžbi, sve po želji kupca. Zato zablistajte u dane darivanja. Čestit Božić i sretnu novu godinu želim vam vaša zlatarna Mark Pietri. U Novom Zagrebu u prelijepoj okićenoj atmosferi čeka vas Torrente Bar. U ove hladne dane Torrente Bar uz standardnu ponudu pića servira fine punčeve kao i razne kavice ili ekskluzivne čajeve. Ove godine Torrente Bar za vas priprema i odličan doček nove godine. Ovaj treći doček po redu prepun je iznenađenja, vrhunske zabave i odličnih ponuda. Ne zaboravite rezervirati svoj stol, jer rezervacije do 5. prosinca stoje svega 99 kuna, a nakon tog datuma 199 kuna. Ponuda za doček nove godine uključuje piće dobrodošlice, čašu šampanjca te bogate plate. Za ovaj najluđi dan u godini zabavljat će vas DJ Bijela sa najvećim domaćim i stranim hitovima sve do jutra. Uz nasmijano osoblje i vesele hostese sigurni smo da će vaš Torrente doček ostati u dugom sjećanju. Sretne blagdane, želim vam vaš Torrente Bar. Proslavljeni i popularni Excelente Bar svakodnevno vam otvara vrata za vaše fine kavice i ostala zimska pića poput punča ili raznih koktela.
Ove godine Excelente Bar vas poziva na najluđi tradicionalno spektakularan doček nove godine. Pripremaju se nezaboravni trenuci u širok glazbeni repertoar DJ-a, a zabava je zagarantirana sve do jutra. Rezervirajte svoj stol za samo 199 kuna, a rezervacija uključuje piće dobrodošlice, čašu šampanjca i bogate plate. Uživajte uz najveće domaće i strane hitove, plešite uz dobru glazbu, provedite se uz zabavne hostese, jer sigurni smo, odličan Excelente doček ostaće vam još dugo u sjećanju. Sretne blagdane, želi vam vrhunsko, veselo osoblje Excelente bara. U samom centru grada odnedavno stanuje prava oaza opuštanja i njege, centar za njegu tijela i duha Prana. Ovaj salon koji već pri dolasku ostavlja osjećaj neizmjernog mira i opuštajuće atmosfere, pruža vam usluge kozmetičkih tretmana, potom beauty tretmane Selver Thermal, te razne anticelulitne tretmane prema želji klijenata. Tu su također i individualni paketi za mršavljenje koji će vašu kožu zategnuti i njegovati u procesu gubljenja tjelesne težine. Sve u Prana centru miriše na aromatična ulja, te je i aromaterapija sastavni dio ponude, kao i ajurvedski tretmani. Centar Prana nudi vam i neke aparativne metode njege poput radiovalova, lipolasera, mezoterapije te fantastičan tretman kisikom. Svakome klijentu ovdje se pristupa individualno, pa vam se može izraditi i kremica od prirodnih sastojaka baš za vašu kožu. Za predstojeće blagdane Centar Prana pripremio je poklon kartice kao sjajan poklon za vaše drage osobe. U novu godinu, uz najbolju njegu, sretne blagdane, želim vam Centar Prana. Lijepa i njegovana kosa pravi je ukras svake žene. To zna frizerski salon Renata, koji već gotovo 40 godina brine za kosu brojnih dama, ali i muškaraca, kako iz javnog života, tako i nebrojeno puno klijentica sugrađanki. Love is in the hair, moto je ovog profesionalnog tima koji će baš svakome pristupiti individualno i napraviti frizuru idealnu za svaku osobu, ali i za svaku prigodu. Ugodna atmosfera salona, veseli frizeri i pozitivna atmosfera frizerskog salona Renata prigrlit će vas pri samom dolasku, pa gotovo redovno klijenti komentiraju da su ovdje baš kao kod kuće. Vlasnica gospođa Renata Vinšek i danas ima obiteljsku podršku, posebno svoga oca koji poznaje sve do jednog klijenta salona. Praznično je vrijeme prava prilika da razmislite o svojoj novoj frizuri i u novu godinu uđete u jednom novom stilu. A zna se tko su najbolji majstori svoga zanata. Frizeri salona Renata. U novu godinu uđite sa novim frizurama. Pozivamo vas, salon Renata, nova ekipa, novi ljudi, nove frizure. Budite lijepi. Želimo vam čestit Božić i sretnu i uspješnu 2019. godinu. Živjeli! Živjeli! Brinete li o zdravlju vaših očiju, posjetite optiku Ana, koja je kroz dugogodišnji rad postala jedna od najopremljenijih optika u Hrvatskoj. Ono što optiku Ana izdvaja od drugih jest opremljenost najsuvremenijom opremom, pristupačnost i stručno osoblje, ugodan ambijent te potpuna garancija na sve proizvode kupljene ili izrađene ovdje. Optika Ana plasira svoje proizvode u poslovnicama, u Zlataru, Ivancu, Humu i Krapinskim toplicama, a u ponudi ima dioptrijske okvire i sunčane naočale svih renomiranih proizvođača. U tijeku je blagdanska akcija luksuznih dioptrijskih okvira sniženih 15%, a to su brendovi poput Max Mare, Diora, Jimmy Choo, Dolce Gabbana i sl. I kontaktne leće Rodenstock, Rain i OptoVision također su na popustu, stoga i vi ne propustite dobru priliku. Sretne blagdane i dobar vid želi vam Optika Ana.
Svaki gurman prepoznaće vrhunsku kvalitetu svježeg mesa i mesnih prerađevina Vugrinec, koja se u preko 20 desetljeća dokazala kao vodeća kada je riječ o domaćoj mesnoj industriji. Svježe meso kao i mesne prerađevine nabavljaju se od domaćih poljoprivrednih proizvođača, pa je meso Vugrinec po izvrsnosti i kvaliteti ukusa prepoznato u cijeloj Hrvatskoj. Za ovo blagdansko vrijeme pripremite nešto iz Vugrinecove ponude i za svoje najmilije. Odaberite nešto od teletine, junetine, govedine, svinjetine, svježe meso ili prerađeno. Odaberite samo najbolje za svoje ukućane. Neka i vaš blagdanski stol krase delicije iz proizvodnje Vugrinec. Tabu Wellness Center mjesto je gdje svatko od nas pronalazi savršene trenutke uživanja i opuštanja kako bi duh i tijelo doveli u harmoniju. Svakoga dana Tabu Wellness Center će vas dočekati otvorenih vrata sa raznim paketima usluga, a posebno u vrijeme blagdana možete ostvariti i brojne božićne popuste. Uz vaš rezervirani termin dočekat će vas predivne sobe za opuštanje uz omiljeni napitak, čaj ili kavu, te košarom svježeg voća, a i po želji odličnim vinom ili nekim sokom. Za vaše proslave Tabu Wellness Centar nudi i party pakete gdje zajedno sa svojim društvom možete uživati kako u romantičnoj idiličnoj atmosferi wellnessa, tako i u odličnoj zabavi. Zato i vi uživajte u blagdanskom ugođaju u najluksuznijoj i najmirnijoj oazi opuštanja. Čestit Božić i sretnu i uspješnu novu godinu želi vam vaš Tabu Wellness Centar. Ljubiteljice dobrih cipela doći će na svoje posjetom dućanu Moda Ivana. U samom centru grada u Gundulićevoj 3 nalazi se ova oaza cipela sa dugogodišnjom tradicijom. Svatko tko je posjetio ovaj dućan uvjerio se u visoku kvalitetu i predivan dizajn kožnih cipela, ali i modnih torbi u kojima žene uživaju i po nekoliko sezona. U širokom izboru cipela i čizama možete doista naći idealan par za sebe, za svaku priliku. Od dnevnih, casual varijanti, do poslovnih, ali i do vrlo svečanih i elegantnih cipela za neki izlazak ili svečanu večeru. Moda Ivana uvela je i novost. Naime, od proljeća u dućanu možete naći i odjeću talijanskih, no i hrvatskih dizajnera, pa potražite omiljen odjevni predmet s potpisom Charlie, Iva, Hodak i sl. Iskoristite blagdanski popust od 20 do 50% za odličan shopping. Sretne blagdane, želim vam Moda Ivana! Tvrtka Orljava predstavlja pravi hrvatski biser u proizvodnji i već preko 40 godina proizvodi muške košulje, među kojima su svečani program, radni program i dnevni program. Naš jači spol lako će odabrati idealnu košulju za sebe, bilo da nosi kravatu ili leptir mašnu. Košulje koje proizvodi Orljava od najfinijeg su pamuka i vrlo su ugodne za nošenje. I u radnom programu možete odabrati košulje u gotovo svim bojama, od plavih pa do sivih, ljubičastih ili smeđih tonova. Također i u dnevnim košuljama svaki će suvremeni muškarac naći idealni model za sebe. Orljava uz košulje prodaje također i kravate, leptirmašne, odijela, sakoe i remenje, pa dolaskom ovdje možete riješiti svoj kompletan izgled. I žene će ovdje pronaći nešto za sebe, iz široke ponude ženskih bluza, košulja, sakoa, suknji ili hlača. Iskoristite praznični popust i počastite se novom odjevnom kombinacijom. Sretne blagdane i uspješnu novu godinu želi vam Orljava! Godina rasta i razvoja, 20 godina izvrsnosti i povjerenja, znanja i stručnosti. Klinika Svjetlost, najbolji izbor za vaše oči.
Stigli smo do kraja još jednog izdanja Zagrljaja ljepote. Vjerujem da ćete idući vikend biti uz nas kada ćemo biti u potpunom božićnom raspoloženju. Do tada nas gledajte u repriznim terminima ili pratite na društvenim mrežama. Lijep pozdrav!